Doduše vidim, već vidim sad duže vrijeme da nam ne daju pristup Euroforu. Sad baš da smo mi nekakvi okupatori Bosne i Hercegovine, nismo. Tražit ću na najvišoj političkoj razini objašnjenje zašto nijedan stožerni časnik iz Hrvatske ne može pristupiti Euroforu. Prati činjenicu da je Ustavni sud zaključio da ova referendumska pitanja... Zato sam se i došao sam iz... sa istoka iz Slavonskog Broda, dakle ne bi dva puta davao izjave. Gledajte, ja ću isto morati preispitat način na koji ja poštujem Ustav i kako ga se pridržavam, jer ja sam prema svoj prisezi dužan štititi hrvatski Ustav, ne tako da pitam Ustavni sud za mišljenje. Prema Ustavu odgovaram za usklađeno funkcioniranje državne vlasti. Zašto to govorim? Dakle, ne doživljavam se preozbiljno, ali ni neozbiljno. Ovo što je danas tih 10 sudaca ili koliko napravilo je državni ozbiljno. Te sud treba ukinuti. Dakle, država, i to na referendumu, treba ukinuti da vide šta je volja građana i šta znači kad 400.000 ljudi nešto svjesno potpiše. Želi promjenu Ustava. Sada vam se vratim malo u prošlost kad je Josipović, po meni nepotrebno, ali je, kupio ustavne stručnjake 2015. da oni daju prijedlog izmjena Ustava. Jedan od prijedloga koji je ta grupa eminentnih profesora, profesor ustavnog prava, je bio da se unese i pojam epidemije. Pazite, 2015. Dakle, netko je očito, dakle, prema mišljenju, Ustavni sud nema uopće pravo ocjenjivati ustavnost pitanja za izmjenu Ustava ako su ispunjeni uvjeti iz članka 86 ili 7 stavak 3, a to je dovoljan broj potpisa. To je ispunjeno. Ustavni sud to primi na znanje. Onaj koji ga uopće pita za mišljenje krši Ustav, to je HDZ-ov sabor. Ustavni sud ide dva koraka dalje i radi nešto što do sada u Hrvatskoj nitko se nije drznuo napraviti. Dakle, bezobrazno naziv Ustav. Ja pozivam svakoga da buduće Ustav tumači na svoj način. Ja osobno ću se ponašati kako ocijenim, pa ćemo vidjeti ko će u toj borbi biti jači. Ovo je strašno. Ovo je strašno što se dogodilo, zato i dajem drugu izjavu danas. Ovo je gaženje Ustava. Ustava koji sam kvragu i ja pisao. Dakle, ta odredba Ustava iz 2010. je dijelo Vladimira Šeksa i mene. I sad nek se on skriva, nekde, on je njegov komšija Paravić. Dakle, kad smo usvojili tu izmjenu Ustava, ja kao predsjednik SDP-a koji je sve dobio na papir i stavljao zareze i upitnike, smo zaključili da to moramo napraviti radi toga da bi uspio referendum u ulasku u EU.